Prisjetimo se, Drago Britvić je vrlo uspješno surađivao sa velikim brojem skladatelja, istaknutih skladatelja koji su djelovali istodobno. Neki kompozitori nisu predstavljeni večeras iz razloga jednoga od mogućih čitanja ovakvoga koncerta. Dogodilo se tako da nedostaju naravno i takvi uspješnici kao Dragiša Dukić, Pero Gotovac, Alfi Kabiljo, Nikica Kalođera, pa Heda Piliš, Jože Privšek. Porin za životno djelo i nagradu Počast pjesmama dodjeljuje Institut Hrvatske glazbene industrije izuzetnim umjetnicima, velikanima hrvatske glazbe. Niz dvije ovakve večeri, razumije se, pod nazivom Počast pjesmama, vjerojatno ne bismo naznačili sve bitno ili čak neizostavno iz bogatoga izvora umjetničke ostavštine. Prepustimo i riječ i nagradu Počast pjesmama predsjedniku Instituta Hrvatske glazbene industrije, gospodinu Hrvoju Markulju, koji će statu uručiti sinu pokojnog pjesnika.